Ćao svima, sam Darko i gledate novu epizodu na kanalu DumDum. Danas sam predstavio jednu lovačku položaru, dosta retko izgleda na ovim prostorima. Brno ZP149. Ovo su teško patroni, ulaze kartonski patroni koji su veoma stari i od vlage se malo naduvali, ništa to ne smeta. Prilikom pucanja naravno smeta dok ne uđe u cep, ali namjerno, zato što je stara puška, danas pucamo ove stare patrone. Vidite koji ima hang fire. Evo da opali, star metak. Kao što ste već vidjeli, danas sam predstavljam jednu veoma zanimljivu položaru iz Češke, iz grada Brno. Ali pre nego što počnemo sa ovom puškom nešto detaljnije, želim da se zahvalim igri World of Tanks na sponzorisanju današnjeg videa. World of Tanks je jedna igra koju sam ja počeo da igram u stvari pre jedno 10 godina, još u beta fazi, bio sam beta tester čak te igre i jedna od najboljih igara koje sam ikada probao. Za sve vas koji niste možda čuli, sumnjam da takvih ima, ali šta je World of Tanks? World of Tanks je vrhunska besplatna igra sa epskim bitkama tenkova. Imate na raspolaganju u toj igri mnoštvo tenkova, čak njih 550. Imate realistične i masivne bitke koje možete igrati ovdje. Realistične tenkove, ovo u suštini, mogu slobodno da kažem, arkadna simulacija. Veoma zanimljiva za timsku igru. Okupite svoj tim, svoje drugare i igrate protiv drugih ljudi u svetu, vozite istorijski tačne tenkove. Za sve vas koji gledate DumDum kanal, dobijate jedan početni bonus ukoliko se registrujete i prvi put igrate ovu igru. Ne morate prvi put, možete otvoriti novi nalog, želite da jurite neku drugu granu, igrali ste Ruse, sad hoćete igrati Amerikance, hoćete sa novim nalogom. E pa upravo preko linka koji se nalazi u opisu ovog videa, ukoliko kliknete i napravite nov nalog, dobijate bonus od 250.000 kredita. Dobijate britanski premium tank Excelsior, dobijate 7 dana premium naloga, dobijate 3 premium moćna zastrašujuća tenka na korišćenje u 10 borbi. Znači dobijate ih u 10 borbi, taman vremena da izgrindate neophodne kredite za napredovanje kroz ovu igru. Naravno, to važi, kažem, opet za one koji se registruju prvi put preko linka u opisu ovog videa, tako pomažete i rad DumDum kanala. Da se vratimo mi na Brno oružje. Fabrika Brno, kao što znate, nalazi se u istoimenom gradu u Češkoj. Danas su oni integralni deo kompanije Češka zbrojevka, koja je danas, možemo slobodno reći, konglomerat. Česi su poznati kao kvalitetni proizvođači oružja i to su dokazali mnogo puta. Danas vam predstavljamo izgleda retku pušku na ovim prostorima, Brno model ZP149. Kažem, retko da nisam pronašao ni jedan članak online o ovoj pušci na bilo kom jeziku Balkana literature, jako štura i na engleskom jeziku. Ono što znam je da je linija ZP krenula sa modelom 47, zatim 49 i na kraju 149, koju mi danas i predstavljamo ovde u ruci. Inače, ovo je moja puška. Također, ovo je puška sa Holland Holland pločicama, odnosno taj sistem i ono što sam pronašao online na dva web sajta koji navode da je Brno prvi počeo s ovim sistemom, pa tek kasnije Holland Holland. Ne znam da li je to istina, u svakom slučaju, kao što rekao, ovo je moja položar, nabavljena pre par nedelja, tako da ćemo danas zajedno da je probamo, da vidimo kakav je posip, kakav je preciznost s inačnim projektilima. Ja je nisam probao. Ajmo da počnemo sa današnjim testom. Sada ćemo probamo preciznost jedinačnim projektilima iz ove ZP149, ja ne znam kako nosi. I evo, pošto pucamo ceo dan ovim starom municijom, namjerno, što je stara puška, ajmo da probamo nešto što su nekada lovci obožavali, bar tako čujem priče od starih lovaca, obožavali su jedinačni projektil S Balplastik, selir Belot. Imamo ovde na raspolaganju 5 komada. Vidite upravo na ekranu kako on izgleda. To je čelični projektil u plastičnoj košuljici. Veoma neobično za današnje standarde. Vjerojatno je tako napravljeno da može se ispaljuje iz teže čokiranih cevi. U svakom slučaju mi ćemo to da pucamo iz pola čoka za svaki slučaj, pošto je star projektil. Ali veoma zanimljivo izgleda kao što ste vidjeli. U svakom slučaju imamo 5 komada, 12-70, pa da vidimo. Desna cev je pola čoka. Kao što znate, ima ejektore. Dosta lagan trze ima. Lagan projektil. I još jedan. Miris je fantastičan. Ovo je otišao nešto, vidim, dole. Nije moja greška, možda to što je star. U svakom slučaju, ajmo da vidimo. Ha, okej. Mogu samo to da kažem, okej. Ništa specijalno. Ovo je bio prvi, to sam video. Imamo 1, 2, 3, 4 i ovo je ovdje poslednji. Što je otišao ovoliko dole, nije mi jasno. Lepo sam opalio, lepo sam nišanio. Stare su jedinačni projektili. Imam nove, naravno. Namerno sam pucao ove stare, zato što se nekad iz ovih pušaka baš pucao taj bal plastik. To češka puška, češki jedinačni projektili iz istog perioda. Bilo mi je zanimljivo jednostavno. U svakom slučaju, ok, imamo blago vučenje na levu stranu, ali u svakom slučaju grupacija, pa, malo više, kao u 5 prsta, je ovako, šaka. Evo ovako, otprilike. Ok, ništa specijalno, ali nije ni loše, 50 metara. Ajmo dalje. I evo na početku imamo kolika je ova puška. Ovo je položara, mogu slobodno kažem, standardnih dimenzija. Dužina je puške 1130 mm. Dužina samih cevi je 720 mm, dok je težina svega 3,1 kg. Par drugara kojem sam pokazao pušku su uzeli ruke kao, šta je ovo, 16-ica? Zato što je upravo baš tako lagana. 3,1 kg zaista veoma lagana za neko celodnevno nošenje olovka. Kalibar je naravno 12.70 iz ovakvih pušaka, 12.70, ponovo to pominjem zato što dobijem bezbroj poruka te vrste. U kalibru 12.70 ne smete da pucate 12.76, u puškama kalibra 12.76 smete da pucate 12.70. Prosto jednostavno nije nuklearna fizika. U svakom slučaju, kada pogledate ovu pušku, prvo što primetite jeste ove takozvane Holland Holland pločice. Kao što rekoh na početku, to je sistem, odlikuje taj sistem izrade, skupe puške odlikuju taj sistem izrade. Međutim, da li je ovo bila skupa puška, da li nije, ne znam. Zaista, veoma je štura literatura online o njoj i ništa ne znam o njoj. Zaista, prvi put kada sam je dobio, kada je došla u moje ruke, prvi put sam tada i video ovakvu pušku i susreo se sa njom. Izgleda da je retka i na ovim prostorima i kažem to što sam čuo online da je Holland Holland, to je da je Brno prvi uradio ovaj sistem pa je Holland Holland to uzeo i usavršio. Da li to tačno? Ne znam. Koliko neko zna nešto više o ovoj pušci, nešto u detalje, slobodno neka napišu u komentaru, na mail, u poruci, na Facebooku, Instagramu, sve jedno. Čisto bih voleo eto i ja da znam. Ono što znam da mi se prvo, na dve stvari ne sviđa mi svoj engleski kundak uopšte. I okidači su dosta oštri ovdje prilikom pucanja, kao što možete vidite, moj prst je stradao. I eto, mislim, samo je posekotina jedna prosta od pucanja, ništa više. Sve ostalo je jednostavno klasična dvocevka sačmarica položara sa šinom između, klasična mušica napred mesingana. Leženje u rame nije najbolje, jer prosto ovaj engleski kundak meni nikako ne leži. Kad ga stavim skroz u rame moram da podignem, eto pogledajte koliko glavu. Evo, stavio sam u rame, ne vidim, tek sada vidim ništa. Vidite koliko moram da podižem glavu, meni jednostavno ne odgovara. Dok recimo kada sam predstavljen u Pietro Zanoleti, isto moju sačmericu, ona mi saliveno stoji i obožavam je. Mada za sada dosta mi se sviđa i ovo, vidjet ćemo do kraja. U svakom slučaju, njene odlike koje su. Na njoj piše, ona je bila registrovana nekad Brno Special Poldi Elektro. Tako su je zavili u oružnom listu nekad. To je ispravljeno sad naravno. Ali ovo je oznaka od kog materijala su izrađene cevi. Znači nije to model samog oružja. Model ne piše na samoj pušci, ali znam našao sam u literaturi šta je to u svakom slučaju, koja je to model puške. Poluga za preklapanje cevi i slušajte, ejektori koji nisu selektivni, izbacuju i pune i prazne patrone, znači izbacuju odjednom što god stavite unutra. Kočnica koja je automatska, kada zatvorite, automatska kočnica ne može da dođe do opaljenja. Kada otkočite, naravno, vučite jedan pa drugi obarač i onda dolazi do opaljenja. Nema nikakvih gravura na njoj, niti paljena glava, niti ništa. Izgleda ovo bio neki osnovni model, apsolutno. I sa donje strane imamo natpis Zbrojevka Brno. To je to, ništa više. I naravno, kao što vidite, sistem rasklapanja kundaka, sad ćemo da rasklopimo pušku, nema potreba to u posebnom segmentu, je sa ovom ovde bravom, koja je odlika isto također skupog oružja. Ništa više nemamo od kontrola, ajde da pokažemo i to. Znači, pritisnete ovo dugme na dole, skinete potkundak, jednostavno prelomite, skinete cevi, tolerancije su zaista veoma male. Ovdje imamo broj oružja, udarne igle, imamo deo brave, kao što vidite, to je Anson Deeley sistem. I naravno ovdje imamo žigove, češke žigove, imamo oznaku 2,3 inča, odnosno 70 ležište metka. I ovdje imamo oznaku čokova i to je to. Nikakve druge oznake. Sada naravno kada ste ovako sklopili možete da očistite. Cevi su samo prljavi, inače su u odličnom stanju. Pokušat ću da vam pokažem da vidite. Znači, perfektno stanje cevi, samo što je prljavo od pucanja. Kada to očistite, pomerite bravu, ubacite sve na svoje mesto, zatvorite. Evo kako izgleda i potkundak. Vratite potkundak na svoje mesto i to je to. Naravno, pošto ste rasklopili bez potkundaka, udarne igle nisu napete. A da imamo kakav posip ima ova ZP149. Isto u duhu cele današnje epizode koristimo Belotovu municiju koju su već jednom koristili za posipe, SB Korona. Promer sačme 4 mm. Kao što već i znate, evo nismo zatvorili još uvek cevi, kod nje je pola čoka i 3/4 čoka. Znači, evo ovako, ako možete da vidite. Desna cev, ako možete vi uopšte to sada primetite ovde na kameri, vrlo je mala razlika. Desna cev je pola čoka, leva cev je 3/4 čoka. Ajmo da probamo, tako ćemo da gađamo. Leva meta 3/4, desna meta pola. Idemo polovina. Ajmo pogledam. Vidi se razlika, iako je to 3/4 i pola, evo je 3/4 čoka. Kako imamo grupaciju, perfektno nošenje na sredini i možda blago desno, to je blago levo, pardon, kao i kod grupacije jedinačnim projektilima. I evo, bukvalno su skoro sva sačma u meti. A ovdje imamo polovinu čoka, gdje imamo sigurno i sačmu malo van mete. Evo vidite očiglednu razliku, evo jedna pored druge mete, da je ovdje širi posip i centar posipa je perfektan. Dok je ovamo centar posipa blago, možda za 4-5 cm na levu stranu. U svakom slučaju, odlično ovo izgleda. Odlično, daleko bolji pospim nego što imam precizu s jedinačnim projektilima. Eto, ajmo dalje. Napravimo silinu okidanja. Okidači su, mogu slovno da kažem, standardni za neku lovačku pušku. Sem što su loše obrađeni, grami i kilogrami. O, pardon, kočnica. Kilogrami 600, prvi obarač, odnosno pola čoka, a da vidimo 3/4 čoka. Identično skoro, kilogram i po. Kilogram i po, neki standard, ovdje kada merimo sačmu, neki standard, zaista, zaista fino. I okidači su zaista fini, kao što možete da vidite, ide, samo pritiskate, nema nikakvo putovanje nazad, dolazi do kidanja, drugi, dolazi do kidanja. Sasvim, sasvim korektno. Zanima me ovaj bal plastik, što ste malo previdjeli da smo putili preciznost, ovaj čelični projektil u plastičnoj košuljici. No, na našu običnu ploču što gađamo pištoljima i sačmericama, mekog vožđa, baš me zanima kakav će otisak da ostavi. Ajmo da probamo. Prišli smo ovdje na 40 metara, pošto imam čelični projektil. Aaaa, nije htio da opali. Ajmo, probamo još jednom. Imamo pozitivan udarac. Stara municija. Majku mu... Malo sačekamo, izvinjam se na psovanju. Evo, probamo, nema veze što je ovdje iz 3/4 čoka. Jao, loš. Loš je, imamo lepo pozitivne udarce. Pozitivne udarce imamo, ali je zaista loš, staro mnogo. Mislim da imamo ovdje još negdje još jedan ovakav, sad ću da proverim. Evo još jedan pronađen. Nemo da li će da opali on, ne znam, mislim, znam zašto, zato što je ovo mnogo stara municija. On je opalio. A evo nemo da li ima neki otisak. Ne, ništa posebno. Kao kad ga udari 357 Magnum, evo ovde. I to 357 Magnum iz kratke cevi. Ništa specijalno. I evo nakon današnjih druženja sa ovom Brno ZP149, vjerojatno se vi pitate zašto sam kupio ovu pušku, a ništa nisam znao o njoj. I probao sam je danas na današnjem videu, ovo je moja položara, pa dobio sam je na poklon, prosto jednostavno. U poklonu su zube ne gleda, tako da, eto, prosto jednostavno uzeo sam je zato što je bilo na poklon. Nisam pogrešio. Pre svega zato što nije česta puška, ja volim malo ređe oružje. Puška koju nisam pronašao na oglasima nigde u Srbiji koliko košta. Pronašao sam jedan star oglas od pre par godina gdje se prodavala jedna za 400 eura i prodata je, a pronašao sam jedan oglas od pre ne znam koliko godina na Loristu, da, mislim oglas, čovjek je menjao ovu pušku za neki poluautomat i to je isto zamenio je. Tako da, eto, ima ih po Srbiji, ali nema ih puno, ne znam po regionu, ali kažem, nema nikakve literature online na nekom od jezika Balkana ovoj pušci, a i također strana literatura je dosta škrta. Ono što sam uspio da nađem, to sam i rekao, a koji su neki moji utisci? Zanimljiva puška, zaista. Dve mane, ja mrzim. Znači, iskreno, iz dubine duše, mrzim engleski kundak. Definitivno ću promeniti, stavit ću neki sa klasičnim pištoljskim rukohvatom. I okidači su, kada pucate ovde sa strane, su veoma loše obrađeni i oštri su, što se vidi po mom prstu, a videli ste to naravno i na stolu. Isekom je okidač prilikom pucanja. Jednostavno, veoma je ovde ivica oštra i hoće to, vidite, to da uradi. Sve ostalo funkcioniše odlično. Naravno, imali smo neko neopaljenje zbog stare municije. Namerno sam danas pucao staru municiju, zato što je stara puška, stara municija, pa eto, tako da bude, meni je bilo to zanimljivo. U svakom slučaju, precizno s jedničnim projektilima, onim starim malplastike, okej, ništa specijalno, ali okej. Međutim, posip sačme je fantastičan. Neobična čokiranost, neobična, mislim, svi smo navikli na polovinu i pun čok. Ovdje je pola čok i 3/4 čoka. Vidjeli ste, posip sačme je fenomenalan. Znači, ova puška je zaista prevashodno bi je namenio pucanju sačme i lovu sačmom, odnosno bez pucanja jedinačnih projektila. Što tiče cevi, cevi su fantastične, unutra su perfektne kao ogledalo, sada su prljave naravno od pucanja. Da li su hromirane, ni to ne znam, nisam nigde pronašao taj podatak online, ali mislim da jesu, s obzirom da je prethodni vlasnik ovu pušku koristio u lovu i nema nikakvih, ni najmanje tačkice nema na cevima. Cevi su, znači, zaista ogledalo. Što tiče ležanja u ramenu, nikako mi ne leži u rame, moram previše da spustam glavu, zato što, kažem, ovaj engleski kundak mrzim iz dna duše, položaj ruke mi je polomljen zglob, nikako to ne volim. Naravno, to je već stvar ličnih afiniteta. Holland Holland pločice, kao što rekao na početku, da li je to taj sistem prvi počeo Brno ili Holland Holland, zaista ne znam, nešto sam našao online na dva sajta te tvrdnje da je to prvo počeo Brno da radi, pa je onda Holland Holland to usavršio do perfekcije sa svim onim njihovim čijima i sve ostalo, da ne ulazimo sada u detalje o tom sistemu. U svakom slučaju, puška, nisam se pokajao što sam je uzeo, zaista samo sem te dve mane koje ima, zaista jedna fina, veoma fina lovačka položara. Ovo je bila još jedna epizoda na kanalu DumDum. Na kraju ponovo zahvaljujem World of Tanksu na sponzorisanju današnjeg videa. Igru možete skinuti preko linka u opisu ovog videa i time podržati rad DumDum kanala. Također, ukoliko želite podržati rad DumDum kanala, to možete učiniti preko PayPal i Patreona, linkovi su u opisu videa. Prijavite se na naš kanal na YouTube, podelite video na društvenim mrežama sa svojim prijateljima. Mi se na nekom novom epizodu vidimo sljedeći put.